Evo nas. Vrijeme je da i dalje obilazimo lijepu našu. Evo nas u jednoj lijepoj kući da vidimo da li će nas primiti domaćini i da vidimo što visoko kreni predstavnici uroda. Da vidimo. A vidi, dočekala nas jedna prekrasna obitelj. O, poštovanje. Dobar dan. Joj, meni, evo doček, dajmo tu, dođi, daj. Kako mi je drago da vas vidim, ja sam Davor Jurkotić, poštovanje. Dođite vi, gospodine, nemojte se pojaviti, dođite tu. Dobar dan, poštovanje, gospođo, ja sam Ivan. Ovdje, nemojte, joj, meni. Da, joj, meni. Neka. Evo ga, dajte za početak prije nego, evo, obilazimo Hrvatsku, onda predstavljamo te kandidate i to sve skupa. Pored supruga ovako. Pa eto, drži ovo. I molim te, najavi. I sada, svaki dolazak kod svake naše predivne obitelji, počinjemo sa hrvatskom himnom. Hrvatska zemljo mila, stare slave djedovinu, da se napila milostina zva, mila si nam ti jedina, mila kuda si nam pravna. I sad kraj. Mi. Samo malo niži tonovi. Kolega, hvala vam puno. Kolega, ovako. Ono što sve nas zanima je ovo političko stanje i volili bi vam prikazati ove naše kandidate da vidimo šta vi mislite o njima. Evo ga, počinjemo, gospodine Davore, molim vas, evo prvog kandidata. Evo, izaberite vi jedno ovo troje. Evo, hoćemo sa gospodinom Škorom. Ako ga vi, evo. Vaše mišljenje, je li on jedan predivan muzičar? Je, odličan. Sklada on. Je, istina, tako je, normalno. Ali šta je sa njegovim političkim znanjem, ajde. Mislim da je slab. Slab, a? Da. Doslab ili baš slab? Pa ono. Ono, doslab. Dobro, ajdemo, imamo ovdje tu u sredini. Ovaj, evo, ovo. Šta o njizi reći? Evo. Pa ne znam. Mislim da nije tako loš. Dobro. Evo sad opet ovaj u sredini. Šta o njemu reći? A, sada, evo ga. I veliko iznenađenje. Gospođa predsjednica. Predsjednica najbolja. Pa dobro, najbolja, dobra u kojem smislu, onako, fizički, onako, kako vam se dopada? Fizički, psihički, svakako. Dobro, kolega, molim te, dodaj mi radio. Radio. Nije radio. Iza mene, dobro. Uvijek imamo problema s radijom. Drži, molim te. Znači, Kolinda... Mislim, nije loš, mislim, o, Molim vas da obratimo pozornost na govor još uvijek sadašnje, a možda i buduće predsjednice Republike Hrvatske, doktorice Kolinde Grabar, nije doktor. To neću nikad zaboraviti dok sam živa. Kaže teta Kolinda, ja se svaku večer molim Bogu da vi budete predsjednica. Možete li misliti što to znači, koja je to obveza za ovaj narod? I kažem vam večeras, spremna sam biti vašom predsjednicom, boriti se za vas, biti vaš glas od prve sekunde svojega mandata, bit ću među vama, među narodom, jer ja dolazim za vas da vi živite. Plješćite.
Hrvatska. Čekajte, čekajte. Hrvatska. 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 A za kraj ovog prekrasnog skupa sam odlučio vam se obratiti ja. Asistent. Najavi me. Naš budući predsjednik Davor Jurkotić, vrijeme je za promjene, vrijeme je za novu snagu, za novog titana hrvatske politike. Evo ga, imate uživo za prepoznati jednu pravu veličinu. Vaš komentar, molim vas. Odlično, svaka čast. Svaka čast. Je, podržavam. Gospodine, vi. Super, zadovoljan. Dajte ga. U Istri ću napraviti sve za naše Istrijane, bez obzira što vi živite u Kukači. To je u kojoj je to? To je Karlovačka županija. A Karlovačka? U Karlovačkoj županiji ću napraviti sve najbolje. Glas za mene je glas za Dalmaciju. Hrvatska! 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 A sada, gospodo, idemo lagano dalje na put dug 60 i koliko dana. Asistent! Obitelj, drago mi je, gospodine. Također. Oprosti. Vidimo se. Vidimo. Svako dobro. Idemo dalje, zovu nas. Hvala lijepo. Spremamo sve i lagano napuštamo ovu divnu obitelj sa djecom, te odlazimo. Doviđenja obitelji, doviđenja. Doviđenja obitelji, doviđenja obitelji, doviđenja. Doviđenja. Jesu naši ljudi, naši gospodarstvenici, naši seljaci, poljoprivrednici, ribari, naši težaci, tu. Naši branitelji, poduzetnici i svi koji se žele vratiti u aktivan život. Mi ćemo Hrvatsku izvesti iz krize. Vjerujmo u sebe.